Prema popisu članova židovskih zajednica prije 1941. na teritoriju NDH, današnja Hrvatska i Bosna i Hercegovina, živjelo je između 38 i 39 tisuća židova. Kraj rata dočekalo ih je oko 9 tisuća. Ustaški pokret bio je antisrpski zbog velikosrpske politike u prvoj Jugoslaviji, ali nije u svojoj ideji bio antisemitski. No, prihvaćanjem rasnih zakona Trećeg rajha i nezavisna država Hrvatska priključila se progonu i ubijanju židova. I u takvim okolnostima čulo se na osječkoj premijeri Sedlarovog filma Hrvatski pravednici, koja je uslijedila nakon premijera u Tel Avivu, na Hvaru, u Zagrebu i Splitu. Mnogi su pojedinci riskirali sve i spašavali svoje susjede, prijatelje, poznanike, ali i potpuno nepoznate ljude. Za to su dobili najveće izraelsko priznanje. Da biste dobili to priznanje, vi morate biti nežidovskog porijekla, morate spasiti jednog ili više židova, pritom ne dobiti nikakvu materijalnu nadoknadu i pritom riskirati svoj vlastiti život. Drago mi je da smo uspjeli napraviti priču koja je po prvi put ispričana u smislu kompletne priče o pravednicima. Izdvojio sam dvije sudbine, beba iz paketa i čovjek koji je spasio 100 židova. Film je snimljen prije dvije godine kada je 120 Hrvata bilo na popisu pravednika među narodima, a u međuvremenu priznato ih je još 11. U ovome trenutku razmatra se još 15 slučajeva. Nepoznatih pravednika bilo je znatno više. Mnogi ljudi koji su spašeni židovi i mnogi ljudi koji su ih spašavali nisu vodili brigu o tome i ostalo je to nezabilježeno. Recimo, nikada časne sestre iz bolnice Milosrdnih sestara u Zagrebu neće biti za to nagrađene, više svjedoka nema, a nedavno je otkriveno da su časne sestre u bolnici Sestara Milosrdnica u Zagrebu, našoj Vinogradskoj bolnici, kolokvijalno kazano, spasili 308 židova. To je niti jedna bolnica u Europi to nije napravila, znate. To je jedan fascinantan podatak i mislim da ga treba objaviti, treba ga promovirati, jer pokazuje tko mi jesmo kao narod. U ovim slučajevima, u najmračnijim trenucima svjetske povijesti, strah je nadvladala hrabrost.